Dobro večer svima, dobrodošli. Ovo je osmi susret pod geslom U početku bijaše riječ. Večera ćemo razmatrati 9. i 10. poglavlje Ivanovog evanđelja. Kao i običnu pomoć u razmatranju zadanih ulomaka Ivanovog evanđelja, može nam dati netko ko je poučen u crkvi, ko je dobro upućen u razumijevanje Božje riječi. Zato smo mi ovdje svi zahvalni što je Matulić profesor ovdje među nama i što nam može pomoći da ne razmišljamo nekim svojim intuicijama, svojim nekakvim vlastitim zaključcima ili afinitetima, jer Božju riječ ne možemo provoditi na svoj način. Možemo je razumjeti iz duha same crkve, odnosno iz njenog izvora, jer u pozadini, dakle, ovog evanđelja stoji prva crkva ili pracrkva. Isus ugleda čovjeka slijepa od rođenja. Zapitaše ga njegovi učenici: učitelju, tko li sagriješi, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Odgovori Isus: niti sagriješi on, niti njegovi roditelji, nego je to zato da se na njemu očituju djela Božja. To rekavši, pljunje na zemlju i od pljuvačke načini kal, pa mu kalom prema za oči. I reče mu: idi operi se u kupalište Siloam, što znači poslanik. Onaj ode, umije se, pa se vrati gledajući. Susjedi i oni koji su ga prije viđali kao prosjaka, govorili su: nije li to onaj koji je sjedio i prosio? Jedni su govorili: on je, drugi opet: nije, nego mu je sličan. On je sam tvrdio: da, ja sam. Tada odvedaše tog bivšeg slijepca farizejima. Od toga dana, kad Isus načini kal i otvori njegove oči, bijaše subota. Na to neki između farizeja rekoše: nije taj čovjek od Boga, ne pazi na subotu. Drugi su pak govorili: a ako bi jedan grešnik mogao učiniti takva znamenja? I nasade među njima podvojenost. Zatim ponovno upitaju slijepca: a što ti kažeš o njemu? Otvorio ti je oči. On odgovori: prorok je. Dovedeše roditelje da ih upitaju: je li ovo vaš sin kojega tvrdite da se slijep rodio? Kako sada vidi? Njegovi roditelji odvrate: znamo da je ovo naš sin i da se slijep rodio. A kako sada vidi, to mi ne znamo. I tko mu je otvorio oči, ne znamo. Njega pitajte. Punoljetan je, neka sam o sebi govori. Pozvaše stoga po drugi put čovjeka koji bijaše slijep i rekoše mu: podaj slavu Bogu, mi znamo da je taj čovjek grešnik. Na to im on odgovori: je li grešnik, ja ne znam. Jedno znam, slijep sam bio, a sada vidim. Mi znamo da je Mojsiju govorio Bog, a za ovoga ne znamo ni odakle je. Odgovorim čovjek: pa to i jest čudovato, da vi ne znate odakle je, a meni je otvorio oči. Znamo da Bog grešnike ne uslišava. Kada ovaj ne bi bio od Boga,
ne bi mogao učiniti ništa, odgovore mu. Sav si se u grijesima rodio, ti da nas učiš, i izbaciše ga. Dočuo Isus da su onoga izbacili, pa ga nađe i reče mu, ti vjeruješ u Sina Čovječijega? On odgovori, tko je taj, gospodine, da vjerujem u njega? Reče mu Isus, vidio si ga, to je onaj koji govori s tobom. A on reče, vjerujem, gospodine. Tada Isus reče, radi suda dođeš na ovaj svijet, da progledaju koji ne vide, a koji vide da oslijepe. Čuli to neki od farizeja, koji su bili s njime, pa ga upitahu, zar smo i mi slijepi? Isus im odgovori, da ste slijepi, ne biste imali grijeha, no vi govorite, vidimo, pa grijeh vaš ostaje. Napravit ćemo kratku stanku, pa da i vi malo razmišljate, pa ćemo da nastaviti ovaj drugi dio. Isus reče, zaista, zaista kaže vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene, kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata. Kroz ametko uđe, spasit će se. I ulazit će, i izlaziti, i pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju, u izobilju da ga imaju. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje i mene poznaju moje. Kao što mene poznaje otac, i ja poznajem oca i život svoj polažem za ovce. Nitko mi ga ne oduzima, nego ja ga sam od sebe polažem. Vlast imam položiti ga, vlast imam opet uzeti ga, tu zapovjed primih od oca svoga. Isus je obilazio hramom po trijemu Salomonovu. Okružili ga Židovi i govorahu mu, Dokle ćeš nam dušu držati u neizvjesnosti? Ako si ti Krist, reci nam otvoreno. Isus im odgovori. Rekoh vam, pa ne vjerujete. Djela što ih ja činim u ime oca svoga, ona svjedoče za mene. Ali vi ne vjerujete, jer niste od mojih ovaca. Ovce moje slušaju glas moj i ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im dajem život vječni, te neće propasti nikada i nitko ih neće ugrabiti iz mojih ruke. Otac moj koji mi dade, veći je od svih i nitko ih ne može ugrabiti iz ruke očeve. Ja i otac jedno smo.
dragi prijatelj. Sad možete uzeti Novi Zavjet, možete pročitati one dijelove koje smatrate da su za pročitati i priupitati na tu temu, jer dobro je imati i poslužiti se. To nam uvijek dobro dođe. A svatko od vas može sad postaviti osobno pitanje i bez Novog Zavjeta. Može osobno dati svjedočanstvo, svoje razmišljanje na temu ovoga što smo danas imali. Evo, dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam, drago mi je da smo opet zajedno na ovom našem druženju oko Božje riječi pod geslom koje ne može prevariti, a da je uvod, početak ovog evanđelja, četvrtog evanđelja, Ivanovog evanđelja, u početku bijaše riječ. I to geslo s jedne strane uvijek iznova u ovim našim susretima, u ovom trenutku propitivanja, razmišljanja, pitanja, odgovaranja, govori kako doista sav svijet počiva na riječi. I da je uistinu izvor svega što jest i temelj svega što jest riječ. Dakako, riječ pisana velikim slovom, riječ o kojoj nam svestrano, sveobuhvatno, obilato, temeljito, prodorno, provokativno progovara upravo evanđelist Ivan. Misleći da, kako znamo već toliko iz naše vjerske upućenosti, iz naše vjerske zrelosti, da je ta riječ sam Isus Krist. Evo, i lijepo je to da onda konačno sve bujice riječi, sve riječi koje su izgovorene, sve riječi koje su promišljene, a nisu izgovorene, dakle ostale su izgovorene, sve riječi koje se sada izgovaraju i sve riječi koje će do konca svijeta, dok bude glave koja će ih misliti i usta koja će ih izgovarati, biti riječi, zapravo sve svoj temelj i svoj izvor imaju u ovoj jednoj riječi. Međutim, ova riječ koju nam Ivan predstavlja, vječna je riječ očeva. Ona je istina, ona je život, ona je milost, i to milost na milost. I ona je svjetlo, svjetlo istinsko, koje prosvjetljuje svakog čovjeka. E sad, deveto poglavlje Ivanova evanđelja. Da smo u prostorijama, recimo da se ona zove, a možda i stvarno zove, prostorijama bijeloga štapa. I to da smo svi ovdje u toj udruzi bijeloga štapa, svi od rođenja slijepci. Svi. Da nikad, ama baš nikad, ni u najdaljnjem djetinjstvu iz kojega bi se mogli onda prisjećati kako na zjenice pada svjetlo. Dakle, da ste svi totalni slijepci, a da sam u ulozi objasniti vam kako je to svjetlo. Kakav je to doživljaj svjetla? Kako je vidjeti svjetlo? Što znači vidjeti svjetlo? Što u konačnici znači imati ove dvije duplje na prednjoj strani naše glave, naše lubanje, u kojoj su smještena naša dva oka,
koja mi, kad ih držimo otvorenima, htjeli ne htjeli, a imajući vid, ulazi kroz njih svjetlo i mi znademo što znači vidjeti. Ispričavam se. Može biti ovdje Ante i Petar, i Marija, i Lucija, sjediti na moje mjesto, a ja sjedi tamo istu stvar reći. A kako? Kako ću slijepcima od rođenja približiti svjetlo? Kako? Deveto poglavlje me ovlašćuje, crkvu je ovlastilo, da može svakom čovjeku, svakome bez razlike, bez razlike, bez razlike na stupanj njegove organske razvijenosti, bez obzira na stupanj njegove intelektualne razvijenosti, da mu može ozdraviti urođenu sljepoću, da mu može donijeti svjetlo, da progleda drugim riječima i ono što je silno važno, a to je pretpostavka za to, nije oftalmologija 21. stoljeća u užem smislu ili medicina hipertehnologizirana 21. stoljeća, nego je, razumijemo se, pretpostavka za to vjera. Vjera. Možemo reći onaj čisti destilat milosti koja na čudesan način, neobjašnjiv način često puta, nama koji smo postali rutineri vjere, kojima je na neki način vjera postala rutina, ne znamo se niti vratiti na taj događaj. Možemo ga onda tražiti prekapajući po našoj biografiji osobnoj, po našoj bližoj i daljnjoj prošlosti, sadašnjosti, da bismo negdje prepoznali, a gdje se to dogodilo, to jedinstveno iskustvo, to iskustvo srčanog udara, to iskustvo moždanog udara, to iskustvo strujnog udara, koji me je bacio s nogu, koji me je natjerao da se moj život promijeni. I vidite kako većina od nas na neki način lagano plutamo na toj površini. Lijepo nam je, ugodno nam je, netko rukavice, netko kolut, netko je to već nešto naučio na način vlastitog udaha održavati se na površinu, ali nam je tu lijepo, onako bismo rekli, umirovljenički, u našem bazenu u kojem se nitko ne može utopiti, jer kako bi se čovjek mogao utopiti u vodi koja seže do gležnja. Tu gdje se mi brčkamo, tu nam je fino. Ova slika je jako važna za deveto poglavlje, naravno, jer nam je poći na Siloam. Trebamo poći na Siloam. Trebamo tamo se umit po mogućnosti okupat, brčnut nešto takvo da nas voda zapljusne. Gledaj, koja moć, voda. A duh Božji u početku lebdio je nad vodama. Voda. Sada sljepoća od rođenja. Imam pred sobom slijepce. Kako ću im objasniti ljepotu i divotu svjetla?
ali puno je važnije ovo kako ću vas ozdraviti od urođenog sljepila. Dragi Ante, ono što se ovdje konfrontira, dvije su vrste sljepila. Molim vas da ovo bude jedanput za vas da, ne rečeno, puno je puta rečeno, ali shvaćeno. Postoji, kao što vidite, urođeno sljepilo nad kojim mi stojimo nijemi i bespomoćni. I oftalmologija naša se može upirati do neke mjere, ali ipak urođeno sljepilo najčešće ostaje doista takvo, neizlječivo. I Isus ovdje liječi takvo sljepilo. Urođeno. No, vidjet ćemo. Tko od nas, sestri i braćo, može, stojeći na tlu evanđelja, vjerujući da svaka izgovorena riječ vraća se jednoj nestvorenoj, vječnoj riječi. I spram nje ili je istina ili je laž, ili je navještaj ili je lupetanje, ili je svjedočanstvo o njoj samoj ili je svjedočanstvo o sebi samome. Da doista samo netko ima moć izliječiti to urođeno sljepilo. A sada, jer stojimo na tlu te riječi, onda što nam evanđelist Ivan prenosi iz drugog plana? Ne postoji čovjek koji može u susretu s ovom riječi, s ovim čovjekom, sinom čovječim, s ovim čovjekom, sinom Božjim, tvrditi za sebe vidim. Jer oni koji su tvrdili da vide, zapravo su slijepci. Evo dvije vrste sljepoće. Prva uopće nije naravna urođena sljepoća koja ne vidi ovim fizičkim očima svjetlo, nego je naša naravna sljepoća. Mi smo svi rođeni u grijehu i grijeh je naša sljepoća. Grijeh je nas učinio slijepima za Boga. I svatko tko se susreće s ovim Isusom, s ovom riječi, doista neminovno sebe prepoznaje slijepim. Ozdravi me. Možeš me ozdraviti ako hoćeš. To su djeca koja su nam slučajno otišla tamo, susrela nekoga na nekom vjeronauku, na nekoj svetoj misi, nekog svećenika ili neku skupinu i koji su se vratili doma i odjedanput postali nam, slušajte me dobro, vjernički, teološki, evanđeoski, buntovni. A mi, ko smo mi? Mi smo oni roditelji koji su pozvani na slučaj, a oni kažu, a što nas pitate? Mi smo ga odveli na krštenje, mi smo ga odveli na prvu pričest, mi smo ga odveli na krizmu, mi smo sve lijepo obradili. Što sada nas pitate kako je on postao drugačiji? Gledaj, subverzija se javlja u samoj zajednici. Sam član zajednice postaje subverzivan za zajednicu. Obratio se i postaje problem za zajednicu i sva pacificirana zajednica od službenog, etabliranog, institucionaliziranog pastorala počima ga gledati prijekim očima. Koji je ovo lik? Punoljetanje, nemojte nas pitati. Mi smo sve obradili po redu, pravilu,
i zakonu svete naše zajednice. Sada vi nas pitate, neka on odgovara. I da kako recite, u vašem iskustvu, kad ste zadnji put čuli ovako pregnantnu, zgusnutu propovijed bez sveučilišne diplome sustavne akademske teologije, bez možda ikakve pouke sustavne u vjeri. Nećemo tvrditi da možda nije odlazi u sinagogu i slušao čitanje svetih pisama i rabinsko tumačenje tih svetih pisama, ali ipak ono temeljito, sustavno, ono koliko bi vi za sebe danas tvrdili, pa da, prošli smo nekakvu vjersku pouku ili oni među vama koji su imali milost i studirati akademsku sustavnu teologiju. Gledajte što on kaže na koncu ove rasprave kad su ga roditelji bacili neprijateljima u ruke. Roditelji koji su ga rodili, majko, mami, da kaže Isus, otac će ustat na sina, sin na oca, čer na majku, to će biti sve unutra ludnica i to. Jako smo kompetentni za obiteljska pitanja. Jako. Koji odnosi? Krvni, blut und erde, zemlja i krv. Pa to znamo što je stvorilo u 20. stoljeću. Koja budala bi to još mogla razumjeti u nekakvom teološkom ključu, a pogotovo evanđelskom ključu. To je, dakako, zločin protiv Boga i čovjeka. A on, pa to jest čudnovato da vi ne znate odakle je, a meni je otvorio oči. Znamo da Bog griješnike ne uslišava. To je opće mjesto. Opće mjesto. Opće uvjerenje. Ako hoćemo još se sužiti, nasljedujući Petrovu misao s početka, da, točno je u Isusovom vremenu. Opće uvjerenje. Nemoj očekivati da će grešnik znani, prokazani, poznati, doista dobiti uslišenje. Nego nastavlja on, je li tko bogobojazan i vršili njegovu volju, toga uslišava. Vidite, bogobojasnost i vršiti Božju volju, to je onaj koji se uprisutnjuje, onaj savršeno bogobojazni, u kojemu nam se ukida onaj strah Boži kako ga je mislila legalistička vjera. I naravno da onda znamo da mnogi među nama, ako ne i svi, nosimo u sebi natruhe toga staroga, jer još uvijek ostaje pitanje kako mladi brat kaže, vjera, milosrđe, još uvijek taj strah, hajde odvaži se. Ja ću reći, hajde odvaži se, zalogaj mesa kad je javno prokazano ga ne jesti. Hajde odvaži se. Odvaži se upirati se u svoju savjest. Onda, kada znaš da je to glas koji tebi zapovijeda, ali koji, naravno, ne uklapa se u opće mnijenje. I tada nahrupi taj legalizam vjere, to podrediti se. Svi imamo to iskustvo. I nitko od nas neće se tog iskustva dok mu kuca srce očistiti. Jer to je na neki način opća pojava. Vidite i sami, neka bude ta digresija rečena, koliko otpora, koliko kad prijezira, koliko javnih kritika na račun sada vladajućega pape Franje, koji hoće upravo trijebiti svim raspoloživim sredstvima upravo taj legalizam vjere u crkvi. I gdje najteže ide? Oni koji nas poučavaju, najteže ide s njima. I prema tome,
Što možemo onda očekivati među malenima kad je tako među zrelima u vjeri? To prokletstvo legalizma vjere. Dakle, ta bogobojaznost i ta vršiti Božju volju, to je to, totalno predanje Božje, to je to, ako ćemo govoriti sada ovdje učenim jezikom našega dragog Ante, ontologijsko jedinstvo, taj homouzios, taj istobitan, u njemu je jednost Božja. U njemu nema razlike. I nastavlja dalje ovaj izliječeni slijepac od rođenja. Od vijeka se nije čulo da bi tko otvorio oči slijepcu od rođenja. Ko je to među vama? Tko? Pa možemo i danas strepiti, hoću li reći krivo ili ne, ali i koja to suvremena oftalmologija slijepcu od rođenja, ali pravom slijepcu od rođenja može vratiti vid. To bi drugim riječima značilo da su sposobni napraviti oko i usaditi ga čovjeku. Ma naravno da se nadamo tome. Naravno da to priželjkujemo. Naravno da može biti i neugodno čuti ovaj govor za one koji se s pravom tome nadaju. I mi molimo, kad bi bilo moguće jednog dana, da mognemo slijepim ljudima od rođenja pomoći da progledaju. No, što ćemo s ovima koji tvrde da vide, a totalno su slijepi? Što ćemo s ovima koji se ne daju, ne daju se, dirnuti milošću, koji su totalno zatvoreni za milost, koji su tako uvjereni da ono što oni jesu, što su naučili, što je njihovo, što je njihova predaja, što je predaja Mojsijeva. I ovdje nije nuzgredna ta konfrontacija što je njima Mojsije dao. Jer doista Mojsije je u toj vjeri židovskoj, možemo reći u analogiji što je nama u kršćanskoj vjeri Isus Krist. Iako ga beskrajno nadilazi i nadmašuje. Što ćemo s tima? No, završimo ovu misao. Kad ovaj ne bi bio od Boga, do malo čas slijepi čovjek od rođenja, koji je netom, evo, progledao, kad ne bi bio od Boga, ne bi mogao učiniti ništa. Odgovore mu, što? Sav si se u grijesima rodio. Nema ti spasa. I to vam je to. Kad dođete danas u neke sredine i kad inzistirate da blagostanje i sreća hrvatskog naroda jest zaokrenuti sav narod prošlosti i da sva djeca i svi mladi i svi stari gledaju u svirepost zla kojega smo činili, jedni i drugi, i da se moramo čistiti od toga zla. Ne. Nego kaže, okreni se budućnosti, zatrpaj ratnu sjekiru i baci prošlost nikome, a iz prošlosti stalno aveti, stalno krikovi nevinih, stalno ti aveti prošle. Kako taj narod misli ići naprijed? Da, jer smo se svi rodili u grijesima, to vrijedi za one koji odustaju od toga. To vrijedi za one koji doista ne žele čuti Božju riječ i ne žele prihvatiti onu istinu. Istinu da kako Božju. Deveto poglavlje vam je jasno, ne znam da li ima i koja propovijed. Nije bitno na koga ćemo se referirati, da se ne upiremo na svjetlo vjere. Kako bismo mi mogli se ovdje okupiti, kako bismo mogli ovdje komunicirati, kako bismo mogli jedni u druge pogledavati sa tom nadom i očekivanjem, na temelju čega bismo mogli polagati pravo na to da se razumijemo kada ne bismo bili u svjetlu vjere. I kad ne bismo se oslanjali na svjetlo vjere, to je naša pretpostavka. Evo ga zašto je najstarija crkvena tradicija vjeru označila svjetlom, jer upravo o tome se radi. Vjera liječi
od urođene sljepoće. I to je to svjetlo koje se zove vjera. Sada vi meni recite po kojim naravnim zakonitostima, po kojim to naravnim sposobnostima mi možemo išta upoznati i znati od onoga što nam Bog u objavi Isusa Krista daje. To je ta preuzetnost farizeja, zakonoznanaca, koji su mislili mi to znamo i koji si ti? Na koncu, što nas mučiš i mrcvariš? Reci konačno. Jesi li Krist ili nisi? Vidite, oni koji slučaju muče se i mrcvare se, nije im lako. Tjeskoba obuhvaća slušatelje Isusove. Ali tjeskoba obuhvaća i sve one koji u ime Isusovo govore, koji u ime Isusovo nastupaju. Zar crkva danas nečim od sebe ne utjeskobljuje? I dobro je da utjeskobljuje. Pouzdajući se mi da ono što utjeskobljuje čovjeka je živa, živcata istina, neprevarljiva istina, sama Božja riječ, riječ Božja pisana velikim slovom, koja čovjeka mora iščašiti iz njegove ljudske sigurnosti i umišljaja i prokazati ga da kako u njegovom sljepilu. Evo, to je to svjetlo vjere. Nevene, Isus je Božji poslanik. Vidiš kako se gradi u cijelom tom evanđelju, kako ga vjernici prepoznaju, oni koji su ga susretali. Sad ćemo prije nego što se osvrnemo kratko na to, samo reći ovdje, jel osjećate kako ovo evanđelje zapravo se gradi i nastaje na iskustvu pracrkve? Jer ovo pranje u biti je aluzija na obredno pranje. Gdje smo mi ozdravljeni od urođenog sljepila? Gdje smo mi u kupelji vode, u krštenju? I dakle, cijela ova priča, ovaj okvir o kojem nam Ivan govori, može biti nesumnjivo da je zapravo okvir već i liturgije pracrkve, vjerničke prakse pracrkve. Kao što i ovaj trijem Salomonova hrama je bilo mjesto gdje su se okupljali prvi kršćani kad su dolazili barem da budu u blizini hrama, ali oni već hoće li u hramu, neće u hramu, oni koji su slijedili put djela apostolski znaju koliki je to bio problem u pracrkvi ostati u židovstvu, ali značilo je zapravo suziti univerzalno spasenja, crkva da postane još jedna nova sekta u židovstvu i tako dalje, ili se okrenuti svima onaj zaukrat što ga je Bog po Pavlu izveo da je i poganima otvorio što? Vrata čega? Vjere. Ko kaže Isus za sebe? Ja sam vrata. Ovo značenje vrata da kako doista možemo uprizoriti kao otvor kroz nešto što je neprobojno. To nam je jasno. Evo. Ko nam otvara vrata? Ko nam omogućava prolaz kroz ono što je neprobojno? A sada, aludirajući na vrata vjere, vratimo se onom najvažnijem prolazu. Ko čovjeka može provesti kroz neprobojnost smrti? Tko mu može reći ne boj se, drži se za mene, za moje skute, privini se uz moja njedra, uhvati me za ruku, ma drži se samo za jednu vlas za mene i idemo zajedno i ja ću te provesti kroz smrt. Samo jedan, to znamo. Samo je jedan ustao iz mrtvih, samo je jedan prošao u smrt, samo pao na temelju tog događaja Kristova uskrsnuća može reći, a gdje je smrt i žalac tvoj? Nema smrt žalca, smrt više nikoga ne ubija, smrt više nikoga ne usmrćuje, jer je Isus Krist svojom smrću usmrtio smrt i on nas je, usmrtivši smrt, kao da je probio vrata kroz taj neprobojni zid i nama rekao, evo, kroz ta vrata ući ćete u što? I ta prastara biblijska, prastara semitska slika koja govori
o prolasku kroz vrata da bi se vidjele same božanske stvari. To je to. Isus nama objavljuje samu božansku stvarnost, sam božanski život. Mi možemo upravo kroz, sada nam je jasno, ne kroz drugo, ne kroz neki prostor, nego samo kroz njega, njegovu osobu, vjerom u njega, njega umrloga, njega uskrsnuloga, njega koji je bio mučen, koji je bio ubijen, ali i pokopan, ali koji je uskrsnuo, oživljen, koji je postavljen za naše Kristove i gospodina, kroz njega ulazimo u taj život. On je ta vrata. I vidite, vrata su i tamo da se otvaraju poganima, svima, dakle, ne samo židovima, ne samo židovima, iako su prvi kršćani bili židovi, i naš spasitelj je po tijelu, to znademo, bio židov. I stoga mi se snebivati uvijek iznova kako su mogli u crkvi razviti antisemitizam. Kako nisu vidjeli da ono što su najviše slavili i čemu su se vjerom podredili, da su u antisemitizmu najviše vrijeđali. Nećemo se 2000 godina uspjeti pokajati za to zlo koje smo sijali propovjedima, teologijom, nastupom antisemitizma. Naš gospodin je samit, židov po tijelu. I svi prvi kršćani su to bili. Odreda one koje je on pozvao i uvrstio među svoje izabrane. No dobro, onda sada, dragi prijatelji, razumijemo kad nam nevene Isus otvara ta vrata, a on je ta vrata. I kada on omogućava da možemo sada vidjeti kroz ta vrata duboko, duboko u Božju stvarnost, kad nam Pavao kaže da duh ispituje sve, pa i same dubine Božje. Da vidimo da najdublje dubine, da je Isus Božji poslanik. On je Božji sin. On je rođeni. I on je došao od oca. I evo tu u začetku i nuce imamo da kako i ono što ćemo u toj dubini Božjoj vidjeti kao tajstvo presvetoga trojstva, nikad dokučivo, nikad shvatljivo, da kako da je bilo prastaro pitanje radi li se ovdje doista o toj subordinaciji. Nipošto. Iako riječite su aluzije na to kao nego on sam da bi se pokazao takvim, od Boga sam došao, Božje stvari vam otkrivam, u Božje ime govorim, Božji život vam posredujem, Bogu vas svojim putem vodim, jer sam sam došao od Boga, dajem vam tog Boga od kojeg sam došao i vodim vas tom Bogu kojemu ja sam prije vas idem i pripraviti vam stanove da budete sigurni da vas tamo čekam. Čekam vas ne ovako raširenih ruku, nego cijela vječnost skandira od sreće i radosti čekajući da mi prođemo ovom dolinom suza, ovim našim dualizmima, ovim našim egoizmima, ovim našim hedonizmima, ovim našim opiranjima da progledam. Dakle, dvije su vrste sljepila. Jedno vidite gore na prvi pogled, a to je ono od rođenja koje nikad nije vidjelo svjetlo, milost Kristova, krsna milost. Isus Krist te liječi i ozdravlja i vraća ti vid. I lik dođe i čuli ste koju sjajnu propovijed na koncu progovara. Kako vam može past na pamet da mi koji smo kršteni, mi koji smo krsnom milosti u kupelji krsnoj oprani, progledani, ozdravljeni, još uvijek živimo starim životom, još uvijek dopuštamo da u nama vlada grijeh, još uvijek ne želimo se odreći grijeha, ne želimo se obratiti na istinu evanđelja Isusa Krista, nego koketiramo sa svim mogućim i nemogućim lažima, obmanama ovoga svijeta, pogotovo upirući se u silu sebeljublja. Kako je to moguće, recite mi? Kako je to moguće? Kako je to moguće da ćemo imati i to što imamo ustroj i red u našoj crkvi, da će mnogima poći po zlu, da će ih proždjeti frustracija ondje gdje je najviše slavlje, samo zato jer se osjećaju da su trebali sjediti na ovoj stolici, a ne na ovoj stolici na koju su ih čisto, slučajno i pogrešno stavili sjesti. To vam je ta mentalitet prizemnih puzavaca, kolutičavaca, mekušaca, vodozemaca, gmazova, koji da kako, valja to jasno reći, nisu dorasli onome
na što su pozvani. A da je ovaj govor, da je ovaj govor onako kako je izgovoren, opak, svjedoči vam drugo sljepilo. A to je biti slijep pored otvorenih očiju. Vidjeti, imati mogućnost uzeti Božju riječ i čitati je. Imati mogućnost uzeti i dobre i loše knjige. I prave i lažne autore i čitati. Imati mogućnost putovati svijetom bez da se izgubiš. Znakove prepoznavati, susretati dobre i loše ljude i na temelju cijelog tog znanja i iskustva doći do prave spoznaje istine. I vidite, neće. N-E-Č-E. Nego naprotiv, to svoje, to što oni što vide, proglašavaju zapravo konačnom i neopozivom istinom i ona se ovdje sukobila sa onim što ovaj slijepac od rođenja, progledavši iz krsne milosti, primivši milost vjere, primivši taj dar, primivši evo i on, vraćam se na ono pitanje, dragi prijatelji, kada i sada stojim pred tim pitanjem i ne pitajte mene da vam odgovaram, kada sam ja prošao kroz to infarktno stanje, kroz taj strujni udar koji se zove susret s milošću. Susret sa živim, konkretnim Isusom Kristom. A da znamo da je i ovo susret s njime. Jer on u Božoj riječi nama govori i nama dolazi u susret. On nam u svakom sakramentu dolazi u susret, jer to je njegov sakramenat. Po tom sakramentu on je prisutan u našem životu. A opet s druge strane se mislim, pa da, ali nekako me rutina nosi. Nekako me neka čudna navika nosi, nekako kao da pristajem, ono, svi tako rade, pa tako radim i ja. Još uvijek mi fali mi to osobno, to živo iskustvo. Evo, da možemo onda doista poput nekakvih čudaka ići uokolo i na koncu izgovarati ove riječi koje izgovara ovaj izliječeni slijepac od rođenja, koji je primio svjetlo vjere. I on vidi. Vidi da je on sin Boži. Vidi da je od Boga izišao. Vidi da je Boži čovjek. Vidi da je u njemu nešto čudesno. I onda se čudi ovima koji su učitelji vjere, učitelji teologije, koji upućuju i poznaju Božje zakone. Kaže, pa kako to vi ne možete skužiti? Kako? Zato jer su slijepi. Ali njihovo slijepilo je slijepilo pored zdravih očiju. I to su te dvije opake vrste slijepila. I to jedno koje se čini nemoguće izliječiti, da vjera liječi, i ovo koje se čini da ćeš ovako, s malo kateheze, s malo teologije izliječiti, ne, to će 45. krenuti u masovnu, bezbožnu avanturu, to će 1990. krenuti u podmuklu, kulturnu, bezbožnu avanturu, ali čovjek će se upirat u svoje sebeljublje, u svoju samodopadnost, kod otvorenih očiju će biti totalno slijep. I ko će nas voditi? Evo. Ta slika koju je Petar nama lijepo na početku uprizorio, jer mi možemo nju razumjeti, ima svojih poteškoća. Ali vi znadete da sve što je zapravo se htjelo potvrđivati u svijetu, potvrđivalo se na ovaj ili na onaj način tražeći velikoga vođu. Velikoga vođu. I imamo to iskustvo, tome smo svjedočili na osobnoj razini, da li nas je pogađalo to iskustvo, kako tko, ali svi smo mu svjedočili kroz ušima i još očima, da kako trebalo se potvrđivati kroz vođu. Dakle, ta slika vjerodostojno nam govori što znači ova slika dobrog pastira, tko vodi, kako prepoznajemo. Evo, on kaže, ja prepoznajem svoj glas. U tadašnjem Izraelu, u židovstvu, gdje su neki, makar malobrojni, postali kršćani i išli su za Isusom Kristom, oni su se prepoznavali i raspoznavali međusobno. Njima je znak raspoznavanja bio Isus Krist, oni su se odmah strčali i svi su se okupili kao malo stado oko riječi Isusa Krista.
svoga pastira. To je taj, oni slušaju moj glas, oni čuju, oni raspoznaju mene i oni idu za mnom, jer ja sam taj istiniti, vjerodostojni pastir. Nisam ja grabežljivi vuk, ja ne ulazim preko reda. Zna se kako se pristupa ljudima, kako se ulazi među ljude, kako se dolazi u susret ljudima. Evo, tako bi trebalo da i mi međusobno razumijemo da jedne drugima pristupamo s najvećim mogućim poštovanjem i prihvaćanjem ljubavi, praštajući jedne drugima. Kako nas je Pavao prekjučer opomenuo i to. I za mene to vrijedi za svakog od nas. Bijah sve svima da neke pridobijem za Krista. Evo, to naše totalno predanje i taj naš gospodin da je u naš pastir, koja ćemo se bojati, koja će nam konvencija, koja će nam nauditi, koje to međunarodne organizacije, koje to domaće političke stranke, šta se mi dižemo na zadnje noge, šta mi mislimo, šta ćemo učiniti to. Pa ima jednog pastira i to mogu mirno spavati, to samo da znam da mi je on posljednja misa u danu prije sna, da mi je on prva misa ujutro kod buđenja, da on upravlja mojim mislima i osjećajima cijelog mog dana, taman bio naj sofisticiraniji kirurg koji zahtijeva punu pažnju, punu koncentraciju, punu misao, da ja mogu reći, a ne, nije kirurgija ta koja meni nosi moju misao, nego Isus Krist u kirurgiji nosi moju kiruršku misao. I tako u politici, tako na sveučilištu, tako na radnom mjestu, tako u obitelji, onda je to čudesno i razumijemo što znači taj pastir, dobri pastir, te voli, grli, ljube, on uzima svoju ovcu, nosi je na ramenima, tebe, svoje dijete, ljubljeno svoje, za kojega je predao svoj život, život svoj. Evo, da bismo mi mogli živjeti u radosti i u miru. Subota. A to je samo provokacija, naravno. Jer vi znadete da po ponovljenom zakonu, odnosno po tom židovskom zakonu, Mojsijevom zakonu, subotom je bilo zabranjeno liječiti. Zabranjeno. Zabranjeno. Osim ukoliko se radilo eventualno da se spasi nečiji život, to znademo i mi da ćemo napraviti kakav god izuzetak ako znademo da je stani pani. No ovdje je bilo nesumnjivo da se izlječenje slijepca od rođenja dogodilo u subotu i da je to bio povod. To je bio povod za napad na Isusa, a ne glavni uzrok, jer vidjeli smo iz daljnjih zbivanja da nije samo pitanje je li on prekršio neku odredbu Mojsijeva zakona, nego da se on sam predstavlja kao da je Bog, što on na koncu i za sebe sam veli. Čuli smo to, izvuči to nekako kada poniremo u tu dubinu, nekako potresno kada kaže a pismo se ne može dokinuti, kako onda vi onome kog otac posveti i posla na svijet možete reći huliš zbog toga što rekoh sin sam Boži. Evo, on daje svjedočanstvo o sebi. Sin Boži. I možemo se tješiti utoliko ukoliko o Isusu ne daje se svjedočanstvo samo, recimo tako, iz vjere, vjere ljudi, vjere zajednice, vjere crkve, nego i sam Sin Boži daje svjedočanstvo o samome sebi. To je ta pouzdanost objave, to je ta njezina punina, savršenstvo, ta njezina kompaktna, nazovimo tako, konzistentna istina. On jest Sin Boži, on za sebe kaže, ja i Otac jedno smo. I time se dokida svaka pomisao da je ipak podređen. A ipak je rođen. Rođen. Od žene rođen, ali kad u istobitan s ocem, znači rođen, ne stvoren, istobitna s ocem. A onda u drugom, da je začet po Duhu Svetom, od Marije Djevice nije dodano rođen. Evo, ono u vremenu, u punini vremena, u povijesti, po tijelu, rođen je od Marije. Ali je od oca od vijeka rađan i utoliko je istobitan jedne božanske biti, ali ipak u njemu promatramo ono što nas vjera uči, drugu božansku osobu, Sina Božjega, Sina Očeva, vječnu Očevu riječ koja je u punini vremena postala tijelom.
imam osjećaj da sam možda još jednu, dvije stvari nisam dodirnuo, oprostit ćete mi, vrijeme je već na izmaku, osjećam da sam malo odužio. Evo, hvala vam na pozornosti.